Lijepi pozdrav, dobrodošli u još jednu emisiju Sporta nikad dosta i danas se družimo sa sjajnim gostima, vjerujem da će vam biti zanimljivo, pričamo o futsalu ovoga puta, o sportu koji je u ekspanziji, koji se širi i u Osijeku, evo klub je uskoro počinje novu sezonu sa visokim ambicijama, a isto tako i u Hrvatskoj futsal raste iz godine u godinu, imamo tu i istaknute ljude i legende ovoga sporta, neke i povratnike, odmah ćemo predstaviti goste, tu je s moje lijeve strane Gordan Duvančić, evo nakon 4 godine povratak iz Dubrovnika u Osijek, gost prije svega dobrodošao, evo ponovo pred ekrane i slavonske televizije i u našoj emisiji. Hvala puno, evo, hvala ti što si me pozvao. Drago mi je evo, što sam se vratio u klub, u svoj grad, u Osijek i evo, nadam se da će to biti na obostrano zadovoljstvo, da ćemo ispuniti svoje sportske ambicije i da će Osijek iz dana u dan biti sve bolji na futsal parketima. Jel? Tako je, o tome ćemo i pričati. S moje desne strane Saša Volin, on je već bio prošle godine u našoj emisiji, ali Sale, naravno aktualan, to nisam rekao na početku, obojica ste sad aktualni u klubu, evo ti kao trener, dobrodošao još jednom u emisiju. Hvala Dario na pozivu i nadam se lijepom i ugodnom razgovoru. Pa evo, vjerujem da će i biti, ali na samom početku pripreme su pri kraju, počinje uskoro nova sezona, ti treniraš, voditelj si akademije, ali ćeš voditi seniorske utakmice s obzirom da novi trener, talijanski stručnjak, još nema licencu, jel? Tako je, da pripreme prve ekipe su pred samome kraju, seniori ulaze već u četvrti, peti tjedan svojih priprema, sada su na redu još neke prijateljske utakmice kako bi se, što bi ja rekao, definirale još neke finese i mislim da je ekipa spremna za početak sezone i svi sa nestrpljenjem očekujemo da vidimo u kakvom ćemo svjetlu izdanju izgledati na samome parketu. Tako je, god s tebe i dugo nismo naravno vidjeli ovdje u Osijeku i to s obzirom si bio u skveru i onako vjerujem da te se možda i publika i navijači malo zaželjeli, domaći dečko iz DGO-a. Možda je li prvo pitanje upravo ova ambicija kluba Osijeka da se bori za vrh sa svim ovim pojačanjima tebe privela i nazad u klub? Pa je. Pa to je bio razlog zbog kojeg sam otišao jer jednostavno nije više bilo te sportske ambicije, a ja sam imao baš visoke sportske motive, ali evo sad se Osijek ponovo, mislim, dobili smo novog sponzora i samim tim su narasle sportske ambicije i evo, to je bio razlog zbog kojeg sam se vratio. Ok, možda malo prekasno što se tiče godina, ali još uvijek vjerujem da sam u dobroj formi, da mogu pomoći dečkima na terenu i naravno, evo, kao što si rekao, da se borimo za vrh. Imperativ nije osvajanje prve godine, ali svakako da želimo biti u vrhu, da želimo biti blizu toga, ako ne možemo uspjeti u osvajanju, da budemo konkurentni za vrh, jer to je ono što će publiku privući ponovno u Zrinjevac, da ponovno doživimo one lijepe slike kad smo punili Zrinjevac, kad je bila dvorana dupkom puna. Tako i sjetit ćemo se ti kadrova i kad se ti onda igrao i prvi i drugi put i ono tih nekih bivših, ajmo reći, utakmica gdje je bila stvarno i kohorta na tribinama, sjajna atmosfera, možda se to sve i vrati, ali ovo što si rekao za formu i u nogometu, igrači igraju sa 3, 6, 7, ti si pokazao prošle godine u skveru da si u dobroj formi, igraš dobro, obrana, više obrana, ali tu je i dobar si za napad, ali evo i trener si kadeta, to ćeš biti u Osijeku, znači možda pogled tog oca na pitanje to. Očekuješ li veliku minutažu ili više da budeš pomoć dečkima? Ha, gledaj, ja ću igrat najbolje što mogu, to je sad pitanje više za trenera, ali evo, tako je i ispalo i prošle godine, ja sam išao ono onako, da mislio sam možda će biti manja minutaža, pa je ispalo da je bila možda među najvećim i najveći broj odigran utakmica, isto tako i ove godine, osjećam se dobro i mislim da neće tu biti problema s te fizičke strane, a i još uvijek imam jako veliku volju, tako da evo, to je ono što je najbitnije što gura sportaša. A što se tiče kadeta, pa prihvatio sam se evo, u razgovoru sa Saletom omladinskog pogona, jer smatram da ono, to treba biti baza i da imam dosta toga da pokažem. I evo, u ovih prvih nekih 3 tjedna stvarno sam uživo s njima raditi, pa ćemo vidjeti. Nadam se da će oni imati takvu veliku volju pa da ćemo uspjeti napraviti nekog igrača iza seniorske pogona. E, to je jako bitno, to si Sali najavio sam na početku, ono kad smo snimali pripremu da je cilj napraviti domaće nove igrače za seniorski pogon. God si pojačanje u stručnom stožeru za te mlađe kategorije, ali vjeruješ i ti sam, znaš ga, jako dugo pratiš ga, da će biti i na terenu.
Tako je, da, mislim da je prije svega Goc u onom smislu što se kaže vojnik kluba, vojnik ovog grada. On je isto kao ja na samom početku iz, ajmo reći, osnivanja samog kluba, malo nogometnog kluba Osijek je bio ovdje, dao je sve svoje najbolje godine i klubu i gradu i mislim da je on veliki plus i pojačanje za klub u svim segmentima, kako igračkom, tako i sa iskustvom, tako i u trenerskom i prije svega i ko čovjek. Mislim da će on biti veliki dobitak za sve nas. Što se tiče ove druge priče, da nam je cilj i moj i njegov, znači neki zajednički cilj je da probamo stvoriti neke nove mlade dečke tu iz, ajmo reći, iz osječkog grada, iz osječkih kvartova, koji će se zaljubiti u mali nogomet, odnosno futsal, i igrati za klub i predstavljati klub u najboljem svjetlu, jer ipak je cilj i mi jesmo uvijek bili prepoznatljiv klub sa domaćim igračima, domaćim dečkima, dečkima iz kvarta, i mislim da je to formula za budućnost i na tome ćemo raditi i vjerujem da ćemo u tome i uspjeti. Da, evo što je god spomenuo, možda ne prve godine što se tiče sad ambicija seniora da se uzme trofej ili nešto, ali to je cilj s novim sponzorima, ali tako kroz sezonu dvije uzeti trofej, prvenstvo ili kup. Tako je, da, što se tiče nekih ambicija kluba, klub je u zadnjih 15 godina konstantno je maltene igrao prvu ligu, bilo je dva neka ispadanja gdje smo se odmah ekspresno vratili. Znači, pokazali smo da sa minimum ulaganja i sa domaćim kadrom možemo biti konkurentni u prvoj ligi. Zato je neki iskorak za borbu za neke trofeje, bila nam je potrebna neka financija i injekcija koju smo sada i dobili. Vjerujemo da ćemo sa tim pojačanjima uspjeti napraviti neki iskorak i na kraju kraja boriti se za neki trofej, i zašto ne dovesti u Osijek, u grad na Dravu i neki trofej, da li to bio kup ili prvenstvo. Nemamo ništa protiv. Da, i sad Goc, kad je spomenuo taj trofej, ti ga, ali vratit ćemo se još na tvoju karijeru, imaš i sa Uspinjačom osvojio si kup. Je li bi ti bio vrhunac karijere da sa svojim Osijekom osvojiš trofej? Pa je. To svakako. To, mislim, to je bila želja i ono, u onom prvom periodu kad smo igrali, ta generacija sa Smojom, kad smo počeli da osvojimo neki trofej. Međutim, nije se dogodilo. Eto, dogodilo se s Uspinjačom 2018. mislim, i ono, kako da kažem, to jednostavno moraju se neke stvari poklopiti. Naravno, treba tu biti igrački kadar. Evo sad ove godine imamo dobar igrački kadar i bit će sad potrebno i da napravimo dobru atmosferu u slačioni, s obzirom da imamo dosta stranaca, tu je i jezična barijera i trener je Talijan, tako da imamo tu dosta izazova, ali mislim da je kadar dovoljno dobar da se možemo potući sa svima i da možemo igrati zapaženu ulogu i u vrhu prvenstva. Mislim, i u vrhu prvenstva je kupa, niko se ne priprema za kup, ali kup dolazi s manje utakmica, možeš doći do osvajanja, dok prvenstvo uz taj regularni dio postoji još i play-off, koji je na kraju te naše sportske godine, i tu bi trebalo biti ono što se kaže da brusiš formu za play-off. A kup, evo, ove godine mislim da je završnica u trećem mjesecu, da ove godine nema kao prošle godine 8 najboljih kao Final 8, nego se igra isto kao što se igra u velikom nogometu, znači finale mislim na dvije, a sve ovo ostalo je na jednu utakmicu. Tako da, mislim, u kupu vidit ćemo i ždrijeb, ali mislim, kažem, kadar nam je dovoljno dobar da se možemo potući sa svima. Odlično, da, i sad pitanja, i Sašu ćemo to trenera, za to što si rekao, kadar dovoljno dobar, pojačan, strani igrači, ambicije veće, hoće li biti problem to sa domaćim dečkima koji neće imati možda minutažu, hoće li oni biti nezadovoljni, što misliš, na klubi? Pa mislim da oni svi imaju ambiciju da igraju. Znači, nije trener nikome garantirao, niti garantira mjesto da ima sad preplaćen da neko mora igrati. Tako da ja se nadam da će ti naši dečki se izboriti za minutažu. To je uglavnom, evo, to je Sale što je pričao, to je cilj, da publika će doći zbog domaćih igrača gledati. Doće i zbog stranaca, ako je stranac kvalitetan i donosi neku novu kvalitetu, ali niko neće doći gledati 9 stranaca. Svi bi volili da mi imamo naše dečke domaće osjećane kao što smo mi onda igrali. Eto, spomenuo sam sa Smojom, to su bile praktička cijela ekipa iz Osijeka, eventualno neki student, ne znam, iz Broda i tako, iz Vinkovaca, i to je publika ono baš znala cijeniti. Tako da, evo, ja to očekujem. Mislim, imamo igrače tu 25 godina, Šalaj, Petrušić, pa malo stariji Pandurević, Mić, ne znam, to sve nekako, ajmo reći, domaći neki kostur,
i ovi stranci što su tu, koji će pomoći normalno, koji su dovedeni da pomognu. Mislim da će to biti ok, mislim da će biti dovoljno minuta za sve. Tako je, da, i minutaža, naravno to je iz klupe i rotacija, to sam htio i Saša može reći iz prve futsal, za razliku evo od nogometa, znači rotacija je bitna, tu se često mijenjaju i ti igrači koji ne počnu utakmicu, često puta si ti znao staviti na početku neke možda kvalitetnije pa su ušli kasnije, znači svi će imati priliku ulaziti. Jel? Tako je, da u futsalu su leteće izmjene, intenzitet je jako velik, u futsalu nije bitno ko počinje utakmicu, ko završava, u prosjeku se igra sa 8 do 10 igrača, vjerujem da će i naš trener Tarantino igrati sa tolikim brojem igrača, vjerujem da će i tu domaći igrači naći svoje minute, na njima je, kao što sam već i prvi put rekao, da naporno treniraju, da se pokažu, da sad pokažu veći intenzitet, veću želju i veću energiju na samome treningu i na samome parketu i da pokažu da vrijede i oni isto i da se mogu natjecati i boriti sa najboljim igračima za svoje mjesto i vjerujem da će taj veći broj igrača, veća konkurentnost donijeti do bolje izvedbe naših igrača, da će puno više trenirati, puno više se truditi i na kraju krajeva da ćemo svi imati koristi od toga što ćemo imati neki miks, ajmo reći, domaćih i stranih igrača i da će to na kraju biti i neka dobitna kombinacija. Naravno da će to biti problem, možda ta neka jezična barijera i to sve, ali to je tako u sportu, svi ćemo se na tome prilagoditi i dat ćemo svoj maksimum pa ćemo vidjeti gdje će nas to i odvesti. Dakle, si spomenuo talijanskog stručnjaka, evo što kaže za taj dolazak Italijana, pa u nogometu u HNL-u ih ima trojica, sada u futsalu, dobro u futsalu isto Italija dosta naprednija u tom sportu. Pa tako je, da, mislim da je to jedan iskorak za nas sve u klubu, ne bi se baš složio da baš možda Italija nešto naprednije od nas, mislim da je hrvatski futsal u naponu i u nekom uzletu, da se jako dobro radi i trenira, da smo mi na dobrom putu. Što se tiče našeg trenera, mislim da nam je doneo neke novitete, pogotovo u tom nekom, ajmo reći, informatičkom aspektu i u tom nekom dijelu. Vjerujem da ćemo kroz određeno razdoblje svi zajedno profitirati od toga i mi u klubu, a i na kraju krajeva i sama ekipa na parketu, da ćemo svi nešto novo naučiti, da će nam to za budućnost dati neka nova znanja i neke nove temelje da svi zajedno dobijemo neku dodatnu vrijednost. To sam htio pitati, koliko se njegov način rada razlikuje od tvoga u komunikaciji s njim, je li on i pratio Osijek i ti kad si trenirao prošle godine, znači je li ima tu nekih velikih promjena u načinu igre i informacijama i sve skupa? Jel? Pa što se tiče ovoga, on je dobio sve, ja sam mu na raspolaganju maltene cijelo vrijeme, puno razgovaramo, dao sam mu sve potrebne informacije što se tiče same ekipe. Naravno da se razlikujemo, svaki trener gaji neki svoj stil, on sad ima tu, ajmo reći, prednost i taj plus što ima veći fond igrača, može drugčije, ajmo reći, i raditi i na kraju krajeva i drugčije su okolnosti, igrači su i profesionalci sada i drugčije su i više su plaćeni za svoj rad, gdje je meni onda prošle sezone nisu bili takvi uvjeti gdje sam morao više se prilagoditi samoj ekipi, samim igračima. On je sad u toj prednosti i vjerujem da će uspjeti to sve izvesti na pravi put i da će Osijek igrati i dalje atraktivan futsal kao što smo igrali prijašnjih godina, ali ovaj put sa širim rosterom i sa više igrača gdje bi se tempo same igre i same utakmice trebao zadržati svih 40 minuta s obzirom da sad, ajmo reći, klub uz 6 domaćih igrača još ima i 6 stranaca, tako da smatram da je fond igrača prošireni, da će to biti dosta dobro ove sezone. Odlično. Evo, možda je gost još kad smo kod tog prvog dijela emisije i to razgovor sad na ovu temu talijanskog trenera i to ti si imao već iskustvo, ali pratio si recimo i u Osijeku prošle godine igrajući za Square, tu si na Zrinjevcu bio onako, vidio si taj način igre, sada bi taj Osijek trebao biti jači. Znači, je li ti onaj Osijek pod vodstvom Saše prošle godine već bio dovoljno dobar? Pa dobro, mislim da svakako su napadački, to sama statistika pokazuje, bili među najboljim ekipama, mislim, prvi i drugi napad lige, međutim u obrani je bila problem, obrani su bili među dvije ekipe koje su primile najviše golova, tako da mislim, sad tu opet imaju otegotne okolnosti koje su pratile Saleta da nije imao uvjete profesionalne kakve sad ima Tarantino. I tu sad možemo tražiti uzroke, do sutra bi trajala emisija, ali svakako mi tu kvalitetu njihovu vidimo na trenzima, napadački je to jako dobro, dok obrambeno tu ima posla da se radi, mislim, Talijan je toga svjestan i radimo, pokušavamo svaki dan da popravimo, sad tu postoje normalno neke koje trener pa zna neke navike igrača koje se ne mogu promijeniti preko noći, ali postoji jedan ogroman trud, ogromna želja da se to promijeni i evo, mi iz dana u dan pokušavamo, pa ćemo vidjeti, radimo puno, radimo na tim stvarima i nadamo se da će se to vidjeti na terenu.
Sad, koja je razlika? Mislim, tek su dvije ili tri utakmice prošle u ovom našem dijelu, tako da ne mogu ja sad reći, tu sad ima i nekih novih igrača, pa to treba i vremena da se to sve uklopi. Ali ovo od prošle godine mislim da imamo dobru kvalitetu domaćeg kadra, samo to sad treba dalje razvijati jer sad su ambicije dosta veće. Eto, to je otprilike, mislim i da liga ove godine možda malo jača, da su se tu pojavile i neke nove ekipe i ne znam, Makarska se pojačala, Dinamo je ostao možda isti, pojavila se Rijeka, mislim bit će 6-7 ekipa koje će se boriti za vrh. Mislim, za vrh, koje imaju trenutno ambicije bit u vrhu, pa ćemo vidjeti. Ne, normalno neće moći svi biti. To je jako dobro za gledatelje. Biće vrlo zanimljiva, vrlo interesantna Liga 10. Mislim, mnogi zagovaraju Ligu 12, ali evo, Liga 10 se pokazala što se tiče zanimljivosti. Jako, jako dobra, interesantna. Evo, nadam se da će biti još koja utakmica u prijenosu. Imamo jednu utakmicu sad u tjednom prijenosu. Evo, bilo bi dobro kad bi bilo malo više. Mislim da bi to još više populariziralo naš sport. Gosale, evo, vratit ćemo se sad malo u prošlost, ali prije svega, evo, rekao sam taj dolazak u Osijek, kad si igrao, evo, i za Skver i prošlih godina i to i na Zrinjevac, kakav je bio osjećaj? Znaš tu publiku koja je uvijek navijala za tebe, onako atmosfera sama, nije ti sigurno bilo svejedno igrati u Osijek? Pa jasno, to je taj profesionalizam gdje ti igraš za neki drugi klub i onda kad se vratiš igrat pred svojom publikom gdje si odrastao, je ono, moj grad, moj klub i jednostavno teške su te utakmice, to zna svakako je tako igrao negdje sa strane, ali mislim da je publika uvijek bila tu korektna i ne znam, uvijek ono u žaru borbe se svašta i navija, ali da su sportaši, evo ovako po Hrvatskoj kad pričam, ono, vole igrati u Osijeku i zadovoljni su, evo, i sa Zrinjevcom i sa atmosferom i publika tu zna nagraditi goste kad naprave neki dobar potez ili kad se zabije gol neki tako ono i na kraju utakmice, tako da mislim da publika je uvijek bila korektna. A što se tiče ove igre u Osijeku, ono, u prošlosti, to je stvarno bilo fascinantno neko iskustvo kad je dolazila i kohorta i kad je ono, dvorana je par puta bila puna ono i bez kohorte, ono, gdje su se desili, ono, ajmo reći, ljudi, ono, publika koja voli fucal. Mi smo se u tom trenutku borili za ostanak u ligi, ali je dvorana bila prepuna i ono, stvarno je to bilo, to su ono osjećaj koji moraš, ono, moraš to doživjeti na terenu, ne može se to sad baš nekako riječima opisati, tako da to mi je sigurno jedno od ono, kad god se sjetim tih naših početaka, sigurno je to kohorta i ta publika koja je bila ono, koja je punila Zrinjevac i baš ono navijala fanatično za nas. Tako je, Sale, ti isto naravno se sjećaš tih dana i pod tvojim vodstvom je bila, ali ono prije dok je bio trener Marin Smoje i znamo te sezone kad, mislim, baš što priča sad gost kad je fucal Dinamo ušao, sjećamo se one atmosfere, pratio si to sve, može li se to opet vratiti? Pogotovo sad kad će Osijek može imati najbolju priliku za najbolji rezultat. Pa tako je, naravno da se sjećam, bio sam i onda i dio te priče, isto smo, znači, svi smo zajedno u tome sudjelovali, naravno da su to lijepa vremena i lijepe uspomene kojih se rado sjetimo. Smatram da se može, ali mislim da su to bila neka druga vremena gdje se onda za klub igralo srcem, gdje se, što se kaže, ginilo za svaku loptu, bacalo se na glavu, to je bila baš ono prava lokalna gradska priča gdje su svi igrači bili iz grada Osijeka, igrači koji su ponikli iz tih nekih gradskih liga, iz malonogometnih turnira kao što su Ljetko, Zimko i jednostavno stvorila se takav ambijent i takva klima da jednostavno to je, što se kaže, ono, neponovljivo. Očekujem da će ove sezone naravno publika prepoznati te neke ambicije našeg kluba, da će publika doći i dati nam taj neki dodatni vjetar u leđa, tu neku podršku s tribina i zašto ne, idemo napuniti opet Zrinjevac i neka Zrinjevac opet bude, što se kaže, na svoju tvrđava.
Sjajno, vjerujemo da će to tako i biti. Gocka je spomenuo ove turnire i to sam htio sa sljedeće pitanje. Znam da kao profesionalac u futsalu možda ne možeš uspoređivati Zimko i te turnire koje si igrao zapravo sa ekipom iz kvarta DGO. Osvajao si, evo vidjeli smo, imamo i tu u arhivi pehare. Ne znam, evo pričali smo sa Čavarom koji je zadnji put bio gost. Jel imaš ti ili Čavar više osvojenih trofeja? Čak ima više Zimka, sad ne znam točno koliko on ima. Ja mislim da ja imam šest komada, s tim da, ne znam, četiri je bilo u nizu, tri je bilo s Đavo Tapu i jedan s DGO. Ma mislim, Zimko je bio čudo. Mi dosta često u futsalu se čuje priča kako ono turniri pokopavaju sve, ali mislim, turniri su, kad gledaš, nas na neki način stvorili i zainteresirali za taj sport, jer to su bili neki prvi doticaj sa futsalom, sa malim nogom. To ne znam, ja sjećam da sam prvi turnir igrao Ljetko, recimo u mlađim kategorijama. Prvi mi bio turnir bio Ljetko, onda nakon toga Zimko i isto prvi seniorski sa 16-17 godina isto Ljetko. Tako da to je nama bio ono neki pojam, ono osvojiti to, biti glavni u gradu, to je bilo ono kad smo bili klinci. I onda poslije toga je došlo igranje u klubovima, jel? Taj sport se razvio, liga se razvila i liga je postala bitnija od turnira. Inače, mislim, u tradiciji, ne znam kako gledaš 90. turniri su bili ono dosta važniji od te lige. Kad gledaš, liga je tad služila da se igrači malo pripreme za turnire. Sad je to normalno napredovalo, evo sad postoji dosta igrača koji se bave tim profesionalnom, pa ljeti više ni ne igraju turnire, pa izbjegavaju uopće da odu. Tako da sad je to, ko što Sale kaže, neka druga priča, druga su vremena i evo, novac je ušao u taj sport, sport je napredovao. Ja ga uvijek uspoređujem s dvoranskim sportovima, mislim da je sad to na istoj razini u Hrvatskoj koji i ostali dvoranski i timski sportovi, ne znam, košarka, rukomet, odbojka, evo. Dobro, to je dobro, volio bi ti da si sa 20 godina možda doživio, kad si bio jako mlad, da je sport bio profesionalan, tako? Bilo bi puno. Da, pa to bi bilo, naravno bilo bi, ali evo, to se desilo sada i mislim da sad ove generacije imaju prilike da se od toga baš ozbiljno i zaradi, da se tim ozbiljno bave. Normalno, nije dosta često se uspoređuje s nogometom, ne može se naravno s nogometom, ali uz futsal, evo, Sale zna, dosta ima i ovih akademskih klubova, tako da povezana je priča i sa studiranjem, tako da ono, dosta igrača i preko sveučilišta i završi neke fakultete i preko sveučilišta vide neka europska i svjetska natjecanja, tako da to je jako lijepa priča. Da, Sale, sad ova priča za taj Zimko i te turnire, hoće li to umanjiti sada, neću reći vrijednost tih turnira, što sad više igrači neće biti baza sa tih turnira da se dovodili u klubove kad se dovode gotova strana pojačanja? Ili će to i dalje, ti ćeš kao trener i vjerojatno gledati te turnire i potencijalne nove igrače možda dovesti? Pa tako je, David, to je sad, ajmo reći, mač sa dvije oštrice. Naravno da tu ima sad i puno problema, jer sad je klub promijenio cijelu politiku u samom dovođenju igrača. Sad klub želi već gotove igrače koji iza sebe imaju neki CV, neku svoju povijest. Prije smo mi to tražili, ajmo reći, po lokalnim turnirima, gdje si probao nekog igrača koji možda ne igra nigdje, dovođ ga u klub, ili nekog igrača kao što smo bili ja i Goc, koji smo igrali veliki nogomet, pa si s velikog nogometa kasnije prelazio na futsal. Sad se ta politika u klubu promijenila, ali ja dok sam u klubu probat ću se boriti za to da uvijek u klubu pokušamo neke lokalne dečke ili skiniti sa velikog nogometa ili ih probati još mlađe zainteresirati da se zaljube u futsal i da nam dođu u klub već, što se kaže, u kadetima i juniorima. Zbog toga smo i Goca i angažirali isto u školu futsala da probamo djecu što ranije privući kako bi dobili potrebno znanje i stvorili tu podlogu da bi kasnije mogli konkurirati za prvu ekipu i da bi mogli igrati za seniore. Jer kao što, opet ponavljam, nama je cilj da imamo što veću lokalnu bazu, da dečki iz grada Osijeka, dečki koji tu studiraju, koji provode evo vrijeme tu na srednjici ili su odavdje dobili neke svoje prve futsal korake, na kraju krajeva da igraju taj sport i da brane svoj klub i svoj grad, što na kraju krajeva je dobitna kombinacija i nema ništa ljepšeg od tog nego kad braniš bijelo-plave boje. Odlično, sjajno. Ali Saša, ovo što si kazao, i to ne samo ti, Gost, da ste iz velikog nogometa pa prešli, igrali zajedno, većina igrača i veliki i mali nogometa,
nogomet. To je bio najgorući problem što igrači da bi zaradili moraju igrati jedno i drugo. I sad za budućnost kad futsal dođe na ovu razinu na koju je, kad ti klinci iz škole futsala neće biti u doticaju sa velikim nogometom, koliko će za njih to biti bolje ili lošije što nemaju taj osjećaj igranja velikog nogometa? A vidit ćemo, to će vrijeme pokazati šta je to, ili je to bolje ili lošije. Ja smatram da će to biti bolje, s obzirom da će se sad djeci probati pružiti što više aktivnosti, što više treninga i probat će se ići u tom smjeru da, kao što sam rekao, da djeca već od 13. 14. godine dobivaju što veću futsal podlogu, dobivaju potrebna znanja što se tiče i tehničkih i taktičkih i onda će im biti puno lakše kasnije u seniorskom futsalu se prilagoditi, adaptirati i na kraju igrati. Naravno da će uvijek i neka djeca iz velikog nogometa koja pokažu interes da bi se bavila futsalom biti dobrodošla i na kraju krajeva to su, ajmo reći, maltene dva ne ista, ali su slična, znači sporta i vjerujem da ćemo mi uspjeti napraviti neki miks da djeca koja se žele odlučiti za futsal, dolaze iz velikog nogometa, naravno da su dobrodošla. Na nama je kao trenerima i kao ljudima koji radimo u klubu da ih probamo što prije adaptirati na to sve i na kraju kraja da im damo šansu i oni nama i mi njima i da neka pokažu na parketu šta znaju i koliko vrijede. Dobro, ajmo sada jedan od drugome, malo doticaj vas dvojice zajedno u karijeri. Niste baš puno igrali, ali jedna sezona je bila gdje ste na parketu bili skupa 2010. Pa možda evo Goci za Sašu po tebi. Kakav je bio igrač, jel puno bolji trener što je bio igrač? Ne. Bio vrlo inteligentan igrač. Znači te 2010. mi smo, to je bila po meni najteža naša sezona, jer mi smo tu sezonu igrali sa 6-7 igrača i Sale bio jedan od tih, mislim, mi smo svi tih 6-7 bili nositelji, ne znam, tu je bio i Meter, Čavara, tad nismo imali, jer on ošao u Vrgorac, Kajfeš nam se priključio u drugom dijelu, bio je Dakić, bio je Sale, bio ja mislim Franko Rebić, ako se dobro sjećam, i Darac i Piksi, mislim da je Piksi bio te godine ozlijeđen. I Mlađo normalno na golu, Mlađo je bio kapetan i mi smo te godine baš ono što se kaže izvukli, mislim da je bilo 13 ili 14 ekipa i 3 je ispadalo. I mi smo, ne znam, završili 10. ja mislim da smo završili i ono, osigurali smo, nismo ušli u play-off i ovaj, evo, to je ono, to je moje sjećanje ono na igru sa Saletom, a osim toga igrali smo turnire skupa. Ne puno, ali evo, igrali smo recimo za Bekers i za Drenićevu klapu i sjećam se evo, jedne utakmice, znači Našice, to je isto tamo negdje 2007. 2008. dobili smo reprezentaciju Srbije u finalu i on mi je namjestio gol, tog se sjećam. Znači, vrlo dobar igrač, vrlo dobar asistent, eto, i u finalu presudila njegova asistencija. Odlično, Stale, to je pitanje sad za tebe, a već sam tu i priču prošli. Jel ti žao što nisi možda nastavio i više napravio u toj karijeri i možda ovo poveznica sa Gocom sada, evo da za njega kažeš, je li to igrač po ukusu trenera koji igra sjajno obranu i s obzirom na njegovu inteligenciju igračku i sve, može li biti i trener tako dobar? Pa tako je, što se tiče Goca, ja i Goca znamo od, ajmo reći, od ranih dana, evo i ovdje smo znali provoditi vrijeme na srednjoškolskom igralištu igrajući nogomet, mali nogomet skupa, igrali smo i turnire kao što je on i rekao i tu, ajmo reći, sezonu i po u futsalu. Nije mi žao, moj put je bio takav gdje sam se već u najranijoj dobi sam osjetio taj neki trenerski poziv, prepoznao sam se kao trener i već sam u najranijim danima u klubu sam se već angažirao oko futsal akademije, oko angažiranju mlađih dobnih kategorija. Evo, ovo mi je sad već iza mene 10 sezona rada u klubu sa mlađim kategorijama i naravno i sa seniorima. Goc je uvijek bio, ajmo reći, srčan igrač, jako je bio čvrst, agresivan, dobrog šuta, dobrog pasa. Goc je jako zahvalan i vjerujem da će i ove sezone i na kraju talijanski trener to prepoznati, da će u njemu vidjeti neku produženu ruku na samom parketu, jer Goc je čovjek, što se kaže, od povjerenja, čovjek koji može raditi puno zadataka i igrač koji sa svojim pristupom i zalaganjem na parketu podiže i ostale igrače, odnosno svoje suigrače, i vjerujem da će on biti na kraju krajeva i pravi lider te ekipe i da će uspjeti sa svojim mentalitetom to prenijeti i na druge igrače, da će svi skupa zajedno od toga profitirati i svi zajedno biti bolji. Da, god su ove riječi Saletovi su i neka obaveza. Prevelike pohvale, da, moraš to sad opravdati. Moram to opravdati, da. Da, za kraj, s obzirom da stvarno možemo puno pričati, teče razgovor, možda neki neispunjeni tvoj san u futsalu. Ili si sve ostvario što se tiče karijere, si zadovoljan? A sad ću ti reći, razmišljao sam evo kako se bliži kraj, pa onda čovjek podlači uvijek crtu. Pa ne, kad smo krenuli to,
Mislim, kad slušao sam i ove tvoje neke bivše igrače koji su pričali, mi kad smo kretali u to, mi nismo puno razmišljali šta će od tog biti, mi smo samo ono daj nam loptu da igramo. Ali evo, kad je krenula ta sezona u prvoj ligi, u 2010. Onda mi je bio cilj neki samo da zaigram za reprezentaciju, to mi je bilo ono, baš i onda kad se to desilo, onda poslije toga sam želio taj trofej s Osijekom, evo nije se ostvario i evo to je neostvareni, ali još uvijek ima šanse da se ostvari. Poslije toga je došao trofej s Uspinjačom, nije s Osijekom, ali ajde trofej je i evo, znači bilo koji trofej s Osijekom ako može prvenstvo. I onda možeš kasnije trener biti, nadam se da će se to ostvariti, ali to je tvoja želja, taj trofej, evo, neka to bude. Tako je, nama je glavni cilj i meni i Goc i svima nama u klubu je da u Osijek donesemo futsal trofej, da klub, što se kaže, se okiti sa nekom titulom, da li je to kupi, da li je to prvenstvo. To nam je glavni cilj i vjerujemo da ćemo u tome uspjeti, da ćemo uspjeti stvoriti još neke nove igrače kao što smo bili Goc i ja i da će uspjeti i oni se kroz lijepi sport družiti, zabaviti, stvoriti neke nove, lijepe uspomene, jer mislim da je to i glavni cilj sporta. Evo, dečki, vjerujemo da je to je, kako si kazao, da će tako i biti. Puno vam hvala na ovom razgovoru, puno sreće, možda evo neka poruka ili za kraj, ili da pozovemo svi publiku i kohortu i sve navijače i vjerujem da i vi očekujete da će Zrinjevac već od prvog kola biti ispunjen. Pa evo, mislim da ne treba ih pozivati, ja mislim da naša igra, naši rezultati, da će ih dovesti u dvoranu. Evo, ja se nadam da ćemo mi opravdati to što ljudi očekuju, što mi sami od sebe očekujemo i da će Zrinjevac opet goriti. Sale, vjeruješ u to? Tako je, da vjerujem i ovim putem pozivam sve naše navijače koji su godinama već uz nas da dođu, da podrže, da daju ovoj novoj priči neku novu energiju i neka budu naš šesti igrač s tribine. Odlično, evo pozivamo i mi cijenjeni gledatelji, to je bilo sve za ovu emisiju. Dečki, hvala još jednom na razgovoru, pratit ćemo futsal Osijek, pratit ćemo i sve druge sportove naravno i najaviti na vrijeme i to prvu utakmicu na Zrinjevcu. Mi se ponovno gledamo sljedeći petak u ovoj istoj emisiji Sporta nikad dosta sa nekim drugim gostima iz nekog drugog sporta. Hvala i doviđenja.